Moje lično mišljenje je da je to čovjek koji zna što hoće i kako to da ostvari. Ipak čini se da u njemu tinja nekakvo nezadovoljstvo koje neuspješno prikriva upravo otkrilo cinizma. Posjeta je trajala 45 minuta, posebnih troškova nije bilo. Trake ću zadržati u slučaju nastavka intervjua. Pokušat ću još jednom. Kraj.